Sječanjsko primirje 1992. kojim su uglavnom završene velike operacije u Hrvatskoj, nije donijelo olakšanje stanovnicima Dalmacije, koji su u stalnu nestašicu hrane, struje i vode trpjeli i svakodnevne topničke udare. Zato su Hrvatska vojska i policija, predvođene 4. gardijskom brigadom i 112. taktičkom grupom, 22. siječnja 1993. počeli ograničenu ofenzivnu operaciju kodnog naziva Gusar. Masliničkom operacijom, koja je trajala samo 3 dana, oslobođena je takozvana ružičasta zona okupiranog zadarskog zaleđa. Oslobođen je cijeli prostor na potezu Maslenica-Zadar, od Rovanjske, Maslenice, Posedarja, Novigrada, Pridrage, Škabrnje, Islama Latinskog, pa do Zemunika i tamošnje zrakoplovne luke, a naknadno i brana Peruča, koji su pobunjeni Srbi gotovo digli u zrak. Iako isprva iznenađene, snage pobunjenih Srba uz pomoć dobrovoljaca iz Srbije, predvođene zloglasnim Željkom Ražnjatovićem Arkanom, krenule su u žestoki protunapad. Napredovanje neprijatelja zaustavile su postrojbe 3. gardijske brigade prebačene helikopterima iz Slavonije. Osobito teške borbe vođene su početkom veljače za selo Kašić, no hrvatski branitelji su rijetko viđenom požrtvovnošću usprkos znatnim žrtvama uspjeli odbiti odlučne protuudare neprijatelja i nanijeti mu vrlo velike gubitke. Time je nakon godinu i pol okupacije oslobođena cijela hrvatska obala, a gotovo svakodnevno granatirani i napaćeni grad Zadar napokon je dočekao mir. Cilj akcije bilo je stvaranje uvjeta za nesmetanu gradnju novog Masleničkog mosta, čime bi se prekinula dugotrajna prometna izolacija sjevera i juga Hrvatske, koji su dotada bili povezani preko Paškoga mosta i trajektnom linijom Prizna-Žigljen. Nekoliko dana nakon oslobađanja zadarskog zaleđa, predsjednik Republike Hrvatske Franjo Tuđman položio je na Jadranskoj magistrali temeljni kamen za gradnju novog Masleničkog mosta. S udaljenih položaja Srbi su nastavili granatirati Masleničko ždrilo iz teškog oružja. Unatoč tomu, u srpnju 1993. na Maslenici je otvoren pontonski most kojim je, uz manje teškoće, promet tekao sve do konačnog oslobađanja Hrvatske i izgradnje betonskog lučnog mosta.